Dakle, taj jedan ključ koji otvara vrata te tamnice ili koji ruši taj zid, psihološki zid koji smo izgradili da bi se spasili od povređivanja, je učenje o ovisnom nastajanju. Učenje o ovisnom nastajanju je najvažnije učenje koje je Shakyamuni Buda dao i to je učenje o načinu kako postoji realnost i svi objekti realnosti. Ovisno nastajanje znači, na engleskom je riječ dependent arising ili dependent origination, na tibetanskom Tenjung, znači ovisno nastajanje. Te dvije riječi daju duboki uvid u razumijevanje realnosti. Ovisno znači da je temeljna istina kako sve nastaje, da je u ovisnosti o nečem drugom osim sebe. Znači ništa ne postoji samostalno. Primjerice, vidimo cvijet i kažemo vidi ga, postoji cvijet. Kada ga idemo analizirati, vidimo da cvijet postoji zato jer ovisi o latici, o tučku, o peludi, o stabljici, o listu, o korijenju. Znači o puno faktora od kojih niti jedan faktor nije cvijet. Onda možemo reći pa cvijet ne postoji. Ne. Drugi dio tog izraza ovisno nastajanje znači da cvijet postoji na međuovisan način. Dakle, on ne postoji samostalno, nego postoji u ovisnosti o uzrocima, uvjetima, dijelovima i tako dalje, što ćemo vidjeti kasnije. Dakle, te dvije riječi daju duboki uvid i razumijevanjem ovisnog nastajanja, to razumijevanje pomaže otpustiti i rastopiti neznanje i krivi uvid u prirodu realnosti. Koji je taj krivi uvid? To je kruti i nepromjenjivi identitet o sebi i o drugima, ako imamo. I to je neopisivo važno. Zašto je to neopisivo važno? Jer ako ne razumijemo razlog, onda nam neće biti neopisivo važno. Neopisivo je važno zato jer ako istražimo naš svakodnevni život, svako od nas prepoznaće da je u središtu našeg života snažan osjećaj ja, kao neovisnog identiteta. Kada ne razumijemo ovisno nastajanje, naša je tendencija da se čvrsto hvatamo za ja, da ta tendencija postaje izuzetno jaka, da je ona jaka i kada se čvrsto držimo za ja kao neovisni identitet u koji vjerujemo, to je baza za stvaranje krute granice između ja i drugi. I na bazi te krute granice između ja i drugi razvijaju se 3 grupe emocija. Jedna grupa emocija je vezanost ili pretjerana vezanost za one koje volimo i s kojima smo bliski. Druga grupa emocija je odbojnost za one koje ne volimo. I treća grupa emocija je nezainteresiranost za one s kojima nemamo nikakve veze. Dakle, u ovisnosti o pretjeranoj vezanosti razvija se žudnja, odnosno grupa emocija koja je povezana sa žudnjom, gdje pripisujemo određene kvalitete objektu koje on zapravo nema, koje su vrlo subjektivne i vrijede samo za nas. Dakle, tada se stvara žudnja. Naš osjećaj da je taj objekt perfektan i da bez njega jednostavno ne možemo funkcionirati, da želimo ga još više, želimo ga stalno imati uz sebe, taj objekt. S druge strane, razvija se ljutnja, to je grupa emocija koja se razvija u ovisnosti o ljudima ili odnosima koji su nam odbojni, koji nas iritiraju i te ljude želimo da se maknu, želimo ih maknuti od sebe, želimo se izolirati od njih, maknuti od njih. Ako nas previše iritiraju, možda ćemo ih i povrijediti. I na taj način se razvija i stupnjuje ljutnja od iritacije prema ljutnji i prema mržnji i tako dalje. Dakle, te dvije grupe emocija, ljutnje i žudnje, temelje se na percepciji koja je potpuno subjektivna i koja se temelji na krutom držanju za određene identitete i stvaranje krute granice između ja i drugi. Ali kad idemo istražiti taj ja, koji ima krutu granicu između sebe i drugih, kada ga idemo istražiti, možemo vrlo jednostavno vidjeti analizom da taj ja postoji kao ja samo za mene. Da je to subjektivni, a ne objektivni fenomen. Znači, taj ja od 8 milijardi ljudi, ja je ja samo za mene. Za vas ja nisam ja. Za vas ste vi ja. I tako ima 8 milijardi ja. I nijedan od tih ja nije objektivan, nego je subjektivan fenomen jer vrijedi samo za onoga ko dodjeljuje sam sebi tu oznaku ja. I kada se taj ja ide dalje analizirati i pitamo se, ali taj ja, to je moje tijelo. Ali onda vidimo da tijelo ima mnogo dijelova
I pitamo se koji od tih dijelova tijela je ja, jer ja je jednina. A tijelo ima jako puno dijelova. Koji dio tijela je ja? Da li je to noga? Da li je noga ja? Da li je ruka ja? Da li je mozak ja? Da li je srce ja? Šta je točno ja? I u tom očaju što ne možemo naći ni jedan dio tijela koji je ja, možemo reći on je mozak. Što znači, ako je mozak ili srce ja, znači li to da ako me neko udari u ruku, da nije udario ja? Ne, ali mi kažemo moj mozak, moje srce, moja ruka, moja noga. Gdje je taj čija je ruka, gdje je taj moja, gdje je taj vlasnik ruke, gdje je taj, kada ga idemo istraživati, ne možemo ga pronaći. Isto je sa umom. Ako kažemo um je ja, neki suptilna energija, um i tako dalje je zaista ja, to je pravi identitet. Znači li to da tijelo nije ja? Znači kada neko nešto napravi tijelu, pa nije napravio ništa ja nije ugrožen. Dakle, na taj način možemo istraživati i ne možemo nigdje pronaći gdje se nalazi taj ja. I onda možemo reći, ne, to je kompozit svega i uma i tijela. Ali kako može biti kompozit ako je ja jednina, a tijelo ima nebrojeno mnogo dijelova? I onda dolazimo do nečega iz čega možemo izaći samo ako razmislimo da je to kao da sad dijelove auta pobacamo po cesti i kažemo ovo je auto. Nije auto dok nije spojeno na određeni način i dok nije dodijeljeno ime i kažemo ovo je golf. Dakle, istraživanjem toga možemo doći do jako puno nelogičnosti iz kojih ne možemo pronaći ja. Ali ne možemo reći da ja ne postoji, jer to našim osjetilima vidimo da je ja. Ja može govoriti, može raditi razne stvari, hoda, vidi, uči, sluša, jede i tako dalje. Dakle, ja postoji, ali ono što ne postoji je kruti, nepromjenjivi, neovisni ja. Nego ja koji ovisi o uzrocima, uvjetima, dijelovima i o imenu kojemu je dodijeljeno. Dakle, kada shvatimo da ja, kao niti dobro u životu ili loše u životu ili sreća ili patnja, kada vidimo da ništa od toga ne postoji objektivno sa strane objekta onako kako izgleda na prvu, tada imamo ključ koji otvara 1000 vrata i u idućim porukama ćemo dublje ulaziti u to, korak po korak, postepeno. Znači to je alat, to spoznaja o ovisnom nastajanju je alat koji pretvara otrov u lijek. Jer spoznajemo da sa strane objekta nema niti trunke referentne točke za koju se možemo uhvatiti i dokazati da to je taj identitet. To je cvijet, možemo ga pronaći. Što ne znači cvijet ne postoji, ali postoji na međuovisan, amorfan, protočan način. I to jačanje razumijevanja ovisnog nastajanja stvara duboki interes za zakon karme i uzroka i posljedice, jer nema vrijednijeg uvida od toga ako želimo istinsku, održivu sreću. I zato se sve to sažima jednim silogizmom na koji ćemo se vraćati u idućim porukama, koji kaže zato jer je ovisno nastajanje, neovisno postoji ne.